Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Što sa ženom u Marku 5. poglavlje, koja je imala krvarenje? To znači da je krvarila i da je ona je sve što je imala potrošila na liječnike i nije joj bilo bolje. Mislim da je to bilo prilično obeshrabrujuće. No, čula je za Isusa. I možda te netko doveo ovdje večeras i sad samo slušaš o Isusu. Ili si slučajno naletio na ovaj program na TV-u i samo slušaš o Isusu. Ona je čula da je Isus u susjedstvu i Biblija kaže da se probila kroz svjetinu koja ga je okruživala. Isusa je rulja skoro ugušila. Kako će se ova žena provući? Nije odustajala. I volim ono što jedan prijevod Biblije kaže. Ona je sebi govorila, ako se samo dotaknem njegove haljine, znam da ću biti iscijeljena. Dotaknem li se samo njegove haljine, znam da ću biti iscijeljena. Njezino iscijeljenje je bilo fizičke prirode, ali postoje emocionalna i duhovna i mentalna iscijeljenja, iscijeljenja odnosa. Mislim, Bog može iscijeliti svaku našu bol. I dok govorimo o iscijeljenju, želim ovo sada na trenutak učiniti. U slavljenju sam osjetila da Bog želi ljude iscijeliti od migrene. Mislila sam da sam zaboravila, ali sad znam da nisam. Mislim da je Bog htio da sačekam kako bi i publika na TV-u bila uključena. I dakle, ako vas muči migrena, želim da ustanete i molit ću za vas večeras. Ustanite ako imate problem s migrenom i glavoboljom. Ok. I svi se vi koji gledate na TV-u usudite vjerovati. Možda mislite, probao sam sve moguće lijekove, probao sam sve moguće, sve sam pokušao, nitko mi ne može pomoći. Pa reći ću vam da kad ništa ne može pomoći, Isus može. I možda se za vas molilo 1000 puta, ali ja ću moliti opet. Amen. I zajedno ćemo se usuditi vjerovati da možete biti iscijeljeni. I vjerojatno ovdje trenutno postoje ljudi koji osjećaju migrenu. Znate, kad imate migrene, ja znam jer sam ih imala 10 godina, kad imate te glavobolje, naučite se funkcionirati s njima. I naviknete se na tu bol koju osjećate na jednoj strani glave. Dakle, usudit ćemo se vjerovati Bogu, ok? Oče, zahvaljujem ti što si ti i dalje naš iscijelitelj. Isuse, ti nisi samo uzeo naše grijehe, nego i naše bolesti. I možda neki ljudi nisu navikli na ovo i možda im je to da se netko za njih moli nešto novo, ali u tvoje ime, Isus, mi uzimamo autoritet nad glavoboljom, migrenom, boli u jednom dijelu glave. I ja molim da ta bol napusti tijela ljudi sada i da se oni više ne pate s tim migrenama u Isusovo ime. Amen. Budite iscijeljeni. Amen. U redu. To je toliko jednostavno. I sad sebi možete poslati pismo ili mail i reći, primio sam svoje iscijeljenje, toliko sam uzbuđen, ne mogu se smiriti. I onda se pobrinite to reći još nekome. Sljedeći put, ako ikad budete opet osjetili tu bol u glavi, recite, vjerujem da Bog radi na mom tijelu trenutno. Amen. Zapamtite, to nekad zahtijeva malo vremena. Čuda dolaze na taj način. Čuda zahtijevaju vrijeme, zato ne gubite vjeru. Ništa nije nemoguće s Bogom. Ništa nije nemoguće s Bogom. Ivan 11.40 je jedan od mojih najdražih stihova. Govori o tome kad je Isus išao uskrisiti Lazara. I u Ivanu 11.40 on kaže, samo vjeruj i vidjet ćeš slavu Božju. Nije li to jednostavno? Samo vjeruj i vidjet ćeš slavu Božju. Potrebno je vjerovati.
čak i da bi ti Bog pomogao. Amen. U redu. Podignite nivo svog očekivanja. Počnite od Boga očekivati više nego ikad prije. Sad netko može misliti, pa što ako se razočaram? U Bibliji piše da Bog kaže, u meni nikad nećeš biti razočaran ili osramoćen. Morate znati da to ne znači da ćete uvijek dobiti ono što želite. Može postojati trenutno odbijanje, ali ćete na kraju pogledati unatrag i reći, znaš što, Bog je cijelo vrijeme znao što radi. Mislim, ja sam imala mnogo, mnogo teških razdoblja u svom životu, ali ovdje sada stojim i mogu reći da ne osjetim ni trunku razočaranja po pitanju služenja Bogu svih ovih 40 godina. Bez obzira koliko je to izazovno, svejedno je najbolja ponuda koju imamo. Amen. Jeremija 29.11 kaže, jer ja znam svoje naume koje s vama namjeravam, naume mira, a ne nesreće, da vam dadnem budućnost i nadu. Nije li to dobro? Svi recite, Bog ima dobar plan za mene. U Izrekama 15.15 Biblija kaže, tjeskobne misli i loše slutnje čine sve naše dane bjednima. Izreke 15.15. Svi su dani bjednikovi zli zbog tjeskobnih misli i loših slutnji. Što su loše slutnje? Ja nisam znala što je to dok me Bog nije naučio. Zbog svih stvari koje su mi se dogodile u životu i zapravo kad sam bila djevojka u 20-ima, nisam nikad bila sretna. To je prilično tužno. Nikad nisam bila dijete. Djetinjstvo mi je ukralo zlostavljanje i strah i alkoholizam i sve stvari kroz koje prolazite kad živite s netkim koji je nefunkcionalan. I povrijeđeni ljudi vrijeđaju druge. I to ne opravdava mog oca, ali je i on bio u velikim problemima. Barem sam naučila da mi mržnja prema njemu neće pomoći, pa ni njemu. Ali zbog svih tih loših iskustava, počela sam stalno očekivati loše iskustvo. I još jedno loše iskustvo, i još jedno, i još jedno. Znate li itko ovdje o čemu govorim? Toliko vam se loših stvari dogodi, toliko razočaranja, toliko tragedija, toliko loših vijesti koje očekujete o lošim stvarima koje će se dogoditi. Jednog sam dana ja gledala u ogledalo, šminkala se, uređivala kosu i mogla sam osjetiti taj pritisak u atmosferi. Mnoge stvari za koje se uhvatimo u svom životu kada počnemo stvarno hodati s Bogom i kad Duh Sveti počne djelovati, počinjemo primjećivati stvari i propitkivati stvari za koje smo se prije uhvatili. I ja sam imala taj osjećaj cijelo vrijeme, ali nikad nisam Boga pitala što je to. Jedno jutro bila sam frustrirana i rekla sam, Bože, što je to? I u svom sam duhu čula loše slutnje. Ali nisam znala što to znači onda, jer je Bog Bog. Nije trebalo dugo da naletim na Izreke 15.15. Svi su vaši dani bjedni zbog tjeskobnih misli i loših slutnji. I shvatila sam da su te loše slutnje zapravo nada da će se nešto loše dogoditi. Kao očekivanje da će se nešto loše dogoditi. Ja sam toga imala toliko da sam se bojala vjerovati za nešto jer sam mislila da ću opet biti razočarana. Ali sam mogla iskoračiti u vjeri i pokušati Božji način ili samo živjeti u vječnom razočaranju. Tako da vas večeras molim da se usudite vjerovati Bogu, da ne postoji ništa što On ne može promijeniti. On to neće učiniti preko noći, mislim, to je moguće, ali znate, bilo bi super da to učini, ali ja propovjedam evanđelje, a ne bajke. I vjerujem da je istina da kad se uhvatimo za Boga da je naš najgori dan s njim još uvijek bolji nego naš najbolji dan bez njega.
Jer bez obzira na ono što nemate, još uvijek imate njega. I bez obzira što prolazite, niste sami. Tako da je to još uvijek najbolja stvar koju imamo. Evo, zašto je toliko važno snažno očekivati nešto dobro? I dobra stvar kod nadanja je ta da ne morate čekati da nada dođe. Možete odlučiti nadati se. Svaki dan ja govorim da će mi se nešto dobro dogoditi. Ja svaki dan kažem nešto će mi se dobro dogoditi danas. I znate, ja sam očekivala ovakav izgled kakav imam. I neću dopustiti da vam to samo proleti kroz glavu. Svaki biste dan trebali reći. Očekujem da će mi se danas dogoditi nešto dobro. Zašto? Jer je Bog dobar, ne zato što ste vi dobri, nego zato što je Bog dobar. No nemojte tu stati, recite i očekujem da će se kroz mene nešto dobro danas dogoditi. Jer ja ne želim samo biti blagoslovljen, ja želim biti blagoslov drugima, jer sam shvatio da je blagoslovljenije davati nego primati. Izaija 30.18 je jedan od najnjami stihova u Bibliji. Ok, jeste li spremni? Skoncentrirajte se. Ali Jahve spremno čeka. Iščekuje, čezne, čas da vam se smiluje. Što znači da bude dobar prema vama. Bog čeka biti dobar prema vama. Slušajte. Iz tog izgleda da vam milost iskaže, jer Jahve je Bog pravedan, blagoslovljeni, radosni. Onima kojima se zavidi su oni koji njega čekaju, njegovu pobjedu. Milost, ljubav, mir, radost i njegovo nenadmašivo, neslomivo prijateljstvo. Ovako, da vam sve ovo pojednostavim. Bog čeka, traži, čezne da nađe nekoga prema kome će biti dobar. I on može biti dobar samo prema onomu tko čeka i čezna da Bog bude dobar prema njemu. Da sam ja na vašem mjestu, ja bi se svaki dan probudila i rekla, evo me, nisam to zaslužila, Bože, ali očekujem nešto dobro danas. Ja volim reći da očekujem dobre vijesti. Ne znam za vas, ali meni je dosta loših vijesti. Fuj. Volim kad dobijem poruku i netko mi kaže imam dobre vijesti. Ili ako me netko nazove i kaže imam dobre vijesti. Moramo dijeliti dobre vijesti s ljudima. I moramo Boga moliti za dobre vijesti svaki dan. Hej mama, znaš što? Tvoja kći je dobila 5 iz predmeta koji je pala prošle godine. Hej, znaš što? Henry u petak nije išao van i napio se. Došao je doma. Nemojte se uvrijediti ako se zovete Henry. Imam dobre vijesti. Pala je cijena goriva. Imam dobre vijesti. Dobila sam kupon za 20% popusta, a nisam ni znala da je dostupan. Moramo veličati dobre stvari. Psalam 27, 13 i 14. David je rekao, što? Uskličnik, što bi od mene bilo da nisam vjerovao da ću vidjeti Božju dobrotu u zemlji živih? Znate li zašto mi se to sviđa? Ne piše kad umrem i odem u raj. Očekujem mnogo dobrih stvari ovdje i iskreno jedva čekam otići gore. Mislim da će tamo biti predobro mjesto. Jako mi je drago što ću napustiti svoje tijelo. U raju se ne broje kalorije. Da, tako je. Amen.
Govorimo o promijenjenom životu. I prije promijenjenog života mora stajati promijenjen um. Ako želite imati ono što Bog želi da imate, morate misliti ono što Bog misli. Amen. I znate, ja imam toliko učenja o umu jer je to područje gdje mi imamo najviše problema. Amen. Prvo morate naučiti da vi možete sami razmišljati. I onda morate naučiti kako prepoznati da ne razmišljate dobro i kako to izbaciti i izabrati nešto bolje. Ali to su lekcije za koje sada nemam vremena. Ako ne znate ništa o tim stvarima, preporučam vam svoju knjigu Bojno polje uma. Ona vam daje, ona postavlja jako dobar temelj po pitanju ovih stvari. Zapravo jedna nam je liječnica rekla, ne nama nego majku, rekla je. U svojoj medicinskoj praksi rekla je ovako. Jedna od stvari koju propisujem pacijentima je bojno polje uma. Meni je to bilo prilično dobro. Koliko samo fizičkih problema imamo zbog krivog načina razmišljanja. Amen. Reći ću vam nešto. Ja mogu sebi zadati vrlo tešku glavobolju i ne treba mi dugo ako samo dopustim umu da se napuni brigama i strahom i otpadom. Amen. Sigurno ste upoznati s Rimljanima 12.2. Ne prilagođavajte se ovom svijetu. Naprotiv, preobličavajte se obnovom svoga uma. Dakle, promjena se ne događa dok ne dođe promjena u naš um. Ako ti je ovo sve novo i misliš si, čovječe, nisam ovo nikad čuo ili ne znam što mislim o ovom, samo obrati pozornost na ono o čemu razmišljaš. Razmišljaj o onom o čemu razmišljaš. I kad sljedeći put potoneš i razočaraš se, razmisli o čemu razmišljaš. Sljedeći put kad budeš nekome htio skinuti glavu s ramena, razmisli o svojim mislima. Amen. Izreke 23.7 kažu, jer čovjek je onakav kako u sebi misli. Ja volim reći da čovjek ide tamo gdje ga um vodi. Ako dovoljno dugo razmišljaš o sladoledu, kupit ćeš ga. Tvoj um davno otišao u slastičarnicu i tvoje će tijelo tamo stići. Mislim, jesam li u pravu? Zanimljivo je kako netko može samo spomenuti čokoladu ili sladoled. I ti si odmah misliš kako mi se jede. Rimljanima 8.6 je odličan stih. On govori da je težnja tijela, osjećaj i razlog bez Duha Svetog, smrt. Ja mogu na sebe gledati. Mogla sam gledati na sebe prije 40 godina i na probleme koje sam imala, u kojima sam bila, kako sam se osjećala fizički, na naše financije, na svoju obitelj, pozadinu. I sigurna sam da je meni u početku bilo vrlo teško gledati to sve i misliti o tom svemu. Jednog će dana to sve biti potpuno promijenjeno. Znate zašto? Jer razmišljamo li mislima tijela, onda razmišljamo prema osjećajima i razlozima. Besmisleno je da nekoga tko je Isusa zanijekao 3 puta, Bog može opet koristiti. Ja volim slijepog Bartimeja, on je čuo da Isus prolazi i vapio je, Isuse, sine Davidov, smiluj mi se. I znate li što ovaj drugi prijevod Biblije kaže? Sada. Uskličnik. Sada. Znate, ovakvi smo mi. Ni sama ne znam koliko sam puta poučavala na temelju tog stiha, čak sam i prije 3 tjedna. Puno sam puta pročitala taj stih i samo sam prošli tjedan vidjela riječ sada.
Nemojte ni pomisliti da će Biblija ostariti i da u njoj nema ništa. Samo zato što si nešto podcrtao ne znači da si sve vidio. I oni su ga pokušali utišati. Šuti, smiri se, šuti. I Biblija kaže da je sve više vapio. Isuse, sine Davidov, smiluj mi se sada. Ja koristim to sada. David je u psalmima molio, Bože, pošalji prosperitet sada. Želite li da vam Bog pomogne za 5 godina ili sada? I mislim da se mnogi od nas ne bismo osjećali ugodno moleći to. Pa ja ne mogu zapovjediti Bogu da to sad učini. Ja ne zapovjedam, ja molim. Što mislite o tom sada? Sada je dobro. Koliko vas misli da je sada dobro? Mislim da mi ponekad nismo, ne znam, mi mislimo da je nada, pa ja se nadam, možda jednog dana. Možda. Ne, smiluj mi se sada. Iscijeli me sada. Ako to ne razumijete danas, sutra opet ustanite. Sada. To je pomazana riječ. Težnja tijela je osjećaj i razlog bez Duha Svetog. Znate li da je to mjesto na kojem većina ljudi živi? Iako su ljudi nanovo rođeni i vole Boga i idu u crkvu, ja sam živjela u području osjećaja i razloga mnogo godina i hodala sam prema težnjama tijela. Imala sam misao Kristovu, ali je nisam koristila. Hodala sam prema težnjama tijela, ali Rimljanima 8.6 kaže i težnja je duha, život i mir. Is life and peace.